Dobro večer i dobrodošli na kanal Sve za futbal. Večeras ćemo pričati o utakmici Željezničar Zrinski koja se upravo završila na Grbavici. Utakmica je završila 1:0 u korist Zrinskog. Dakle, vrlo dobra utakmica pred punom Grbavicom. Vrlo lijepa reklama za BiH Premier ligu jer je utakmica svakako bila kvalitetna na lijepom travnjaku pred punom tribinom. I takve utakmice bi voljeli gledati što češće. Dakle, Zrinski je osvojio ovu utakmicu, osvojio 3 boda u Sarajevu, 1:0, dakle, zatim iz Mostara. Prvo poluvrijeme je bilo dosta izjednačeno, Željezničar je dobro ušlo u utakmicu, ali Zrinski je bilo opasno sa strana, Čarulka je bio vrlo ofanzivan i svojim ubačajima je bio vrlo opasan i Zrinski je tako dolazio do dosta prilika, dok je Željezničar kontrom bio vrlo interesantan. Imamo uglavnom naravno jednu priliku gdje je Moa poslao Santosa koji je prošao 2 igrača i nažalost Čondrić, nažalost za Željezničar, Čondrić je skinuo tu priliku, skinuo taj udarac Santosu. Dakle, vrlo kvalitetna utakmica. Drugo poluvrijeme je počelo isto, naravno u prvom poluvremenu je Zrinski postigao gol nakon greške defanzivi Željezničara. Beča je dosta bio naivan, loše ispucao loptu i tu je igrač Zrinskog iskoristio i sjajno poslao loptu u mrežu Bendera. Dakle, u drugom poluvremenu dosta agresivniji Željezničar, izvinjavam se, dakle mnogo agresivniji i dosta ofanzivniji. Imali su tako dosta prilika. Nakon visokog presinga Željezničar je dolazio do prilika. Štilić je imao 2 vrlo dobre prilike, ali je propustio jednu koju nije smio u 58. minutu kada je Čondrić okliznuo se i izgubio loptu. Štilić je sam na 11 metara upucao na prečku. Dakle, Željezničar je imao svoje prilike, može se kajati nakon ove utakmice jer je globalno drugo poluvrijeme dominirao, imao svoje prilike, ali nije ih znao koristiti. Sa svoje strane Zrinski je bio solidan pozadi. Istačemo naravno veliku utakmicu Baršića kojeg ćemo ponovo spomenuti kad budemo spominjali top igrače. Ali prije toga moramo istaći da je Zrinski vrlo pametno odigrao, postavio se solidno pozadi, pustio da prođu valovi plavi, a onda iz kontre je bio vrlo opasan i to smo vidjeli i kod gola u prvom poluvremenu, ali i u drugom su znali koristiti svoje šanse i prostore koje im puštaju plavi igrači. Sada ćemo pričati o top 3 igrača ove utakmice. Moramo naravno istaći Tičinovića koji je postigao sjajan pogodak, lijepo izvršio pritisak na igrača Željezničara koji je učinio grešku i nakon toga sjajno poslao loptu sjajnim udarcem u mrežu Bendera. Dakle, zasluženo mjesto u top 3. Istaći ću kod Zrinskog naravno i Baršića kojeg sam već spomenuo. Bio je vrlo solidan, bio je tu na svakoj lopti i nije dopustio da svoj tim primi jedan gol. A još jedan igrač će biti u top 3, a to će biti igrač Željezničara, to jest Santos Claris-Mario koji je bio jedini igrač Željezničara koji je bio vrlo opasan, koji je stvarno nanio štetu zadnjoj liniji Zrinskog. Nažalost nije postigao gol, imao je 1 ili 2 prilike za to, ali smatram da zaslužuje svoje mjesto u top 3 igrača ove utakmice. Sada ćemo spomenuti 3 igrača koja su bila slabiji, koji su iznevjerili večeras. Prvog ćemo spomenuti Semira Štilića koji je propustio 100% priliku i koji je još par toga propustio. Nije bio onaj Semir Štilić koji dijeli perfektne pasove, imao je dosta kornera koji nisu uvijek bili dobro ispucani, ali naravno zbog one propuštene prilike u 58. definitivno se mora naći na ovoj listi. Nakon toga ćemo spomenuti Kerima Mejmiju koji je bio slabiji sa strane Zrinskog, dosta je toga propustio, nije bio dovoljno skoncentrisan na par prilika. Santos ga je nadmudrio u dosta navrata i dobio je čak i žuti karton dosta naivno,
dosta slaba je utakmica Memije i mogli su u više navrata primiti gol zbog njega. Zadnji igrač koji će biti spomenut večeras jeste Beča koji je nažalost kriv za onaj pogodak Zrinskog i svakako mu želimo da se brzo vrati psihički nakon ovog gola i nakon ove utakmice jer svakako će ovo biti težak period za njega. Hvala vam što ste pratili ovaj video, zapratite moj kanal za još sadržaja i vidimo se uskoro. Hvala vam.